Članu Upravnog odbora Hrvatskog tekvando saveza i predsjedniku tekvando kluba Zaprešić Viktoru Romančuku uvijek je drago kad dođe na mjesto otkud je krenula i njegova karijera u ovom sportu. Ovdje se događa tekvando. Dakle, tekvando u Zaprešićkom kraju je počeo upravo u ovoj školskoj dvorani, dvorani osnovne škola Luka, 1979. godine. Naš trener, moj trener Zdravko Pičikin je tada počeo sa tekvandom koji je tadašnjoj bivšoj općini Zaprešić zaživio. Od tada mi u kontinuitetu imamo klubove u Zaprešićkom kraju. Današnje natjecanje je otvorio načelnik općine Luka, doktor veterinarske medicine Darko Kralj, koji je također crveni viši pojas kod našeg trenera Brade. Dakle, eto, ja sam nekakav doktor isto veterinarske medicine, tako da uz tog našeg Bradu ne da samo ljudi su stasali kroz tekvando, nego su stvarili i akademske karijere i političke karijere, dakle, profilirali smo se na sve načine. Ono što se ovdje događa je također fenomen da jedan veliki, lijepi sportski događaj se ne događa samo u velikim dvoranama kao što je Arena Zagreb, kao što je Zaprešićka srednja škola ili dvorana Slutinski Vrelo u Podsusedu, gdje mi skupljamo, ne znam, po 30-50 zemalja, po 800 ili 1000 sudionika natjecanja, nego mi imamo natjecanje, sportsko natjecanje i u jednoj maloj Zaprešićkoj općini, a to je Luka. Ovdje naš klub, tu je mali klub, to je, bom rekli, malo je mjesto, malo je mađaka i mi okupljamo djecu do 12 godina. Činom Zagrebačka županija, Zagreb, Štubičke Toplice, okolica. I dođe nam uvijek nam fali, mi tu ne možemo staviti koliko bi njih htjelo doći. Jer, žalost, prostor je mali i 150 njih, to je maksimum. A došlo bi još barem toliko. Na treninzima tekvando kluba Mladost Luka, koji se održavaju ponedjeljkom, srijedom i petkom, okuplja se sve više mladih tekvandoaša, a nekima je ovo bilo prvo natjecanje. Super i bar sam i ja sam pobjedio. Situacija je stvarno dobra. Kad je bila korona imali smo malo problem, bilo je nešto manje djece, sad se stvarno to stabiliziralo i imamo dosta djece i sve više i više djece dolazi. Imamo ih mnogo koji prvi put nastupaju. Evo, Anton je stvarno bio odličan, pokazuje da ima veliko srce. Tekvando stvarno nije opasan sport, pogotovo što se tiče borbi. Jako su zaštićeni, imaju štitnike, imaju oklope i nije strašno kako pričaju. Tekvando se nakon naravno nogometa u Zaprešićkom kraju etablirao kao drugi najbrojniji sport, a u jednoj maloj sredini poput Luke ponosni su što je baš sve krenulo iz njihove općine.